Dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Gradska cura udala se na selo. Mladi bogati trgovac bio je najpoželjniji ženik na selu. On je prevario mnoge djevojke, a koje su se nadale braku, ali trgovac je šarao i šarao do svoje 39. godine života, a tada je najavio svadbu sa 16-godišnjom djevojkom iz grada. Gradska djevojka bila je jako lijepa i obrazovana, govorila nekoliko stranih jezika, svirala klavir i bila vrsna kuharica. Cijelo selo je danima iščekivalo da vidi buduću ženu bogatog trgovca. Dan kad je trgovac djevojku vozio na svoje imanje, kolima sa volovima, ona ga je upitala, a koji vol je muški, a koji ženski? Čuo je to i kočijaš, pa se cijelo selo smijelo 3 dana, te nije bilo izgledno da će brak selskog trgovca i gradske cure opstati. Tako je nekoliko godina trebalo da se gradska cura nauči živjeti na selu, musti kravu i obrađivati vrt i da ju seljani prihvate. Sretnici koji su bili pozvani kod nje na ručak ili večeru pamtili su taj događaj godinama. I sasvim suprotno očekivanjima seljana, brak mladog selskog trgovca i gradske cure bio je vrlo uspješan. Do sljedećeg susreta. Bog!